I ono što je meni super i zanimljivo u suvremenom plesu jest ta mogućnost fizičke transformacije, raditi sa tijelom stvarno što hoćeš, kako hoćeš. I neki dan sam pričala sa ovim jednim b-boyem, breakdancerom, Elvisom, koji je isto tako, baš mi je lijepo rečenicu rekao, kako je on otkrio zapravo da suvremeni plesač koji je jedna vrsta borga, koji upija sve vrste stilova, plesova u sebi, čak i ne mora biti vezano uz ples, bilo kakvu vrstu pokreta upija i inkorporira u svoje tijelo. I onda mi objasnim, ma ne, to je ono kad odete u Luna Park, pa kad vas zašpura na sve moguće strane i onda kad osjetite kako energija prolazi, kako fizika utječe na vas, to je ono što se meni dešava dok plešem. To razmišljam, to stalno privlačim u sebe, da osjetim gravitaciju, da osjetim kad se odupirem gravitaciji, da osjetim zamah kako mi krv ode šikne u prste. To je ono što mi je izazov, s čime se igram, što me zapravo pokreće da uživam u tome da ne mogu uopće osjetiti gdje je kraj prostora, da možda ne osjetim u jednom trenutku tlo pod nogama, da ga imam, ili da ga super osjetim, ili da se povežem skroz sa podom, da sam čvrsta. Znači, to je jedan čitav spektar slobode koji kad radiš, koji zapravo prvenstveno ja uživam u tome. I onda ga, sad ovisno od projekta do projekta, ok, to imaš spremljeno sa sobom i ko ti šta traži, ti to ponudiš, odnosno zajedno proradite u tome, na tome. Ona je htjela zapravo na neki način ujediniti iskustva Zrinke Šimičić, koja je bila u toj poziciji da je stalno putovala van, pa se vraćala u Zagreb natrag. Imala je zapravo takvu vrstu posla gdje je stvorila veze u Francuskoj. Tako dalje. I mene, koja sam ja studirala to vrijeme još u Zagrebu i nigdje se nikako se nisam makla, nisam imala nikakvo iskustva izvan Zagreba, izvan Hrvatske. Tako da zapravo taj kardiodapter je stvarno bila jedna ajmo tako reći, meni polazišna točka za promišljanje o tome šta ću ja u životu sa plesom, sa sobom i na koji način, tako dalje. A ono što mi je bilo zanimljivo jest to da sam prvi put, ajmo tako reći, kroz različite vrste improvizacije sa Silvijom, da sam se oslobodila, da sam našla neke svoje tjelesne izričaje koji su na neki način me, ajmo tako reći, profilirali. I kada se nađeš sa osobom koja jednostavno je odrasla, a da sve što percipira kroz auditivni medij. I onda je to stvarno jedna velika, bazična postava gdje se ja pitam kroz njih, ali gdje njima pokušavam otkriti jedan novi svijet fizičkog izričaja, gdje sam ja prvi put vidjela sad u predstavi od Ivana Plazibata, Pingvin, gdje smo sa Vojom uspjeli smo ga utiloviti u jednog velikog pingvina i gdje je bilo velike borbe, gdje se on nije razumio zašto on sad mora tako stajati i zašto sad, šta sad to znači, pa on priča da je pingvin i
naravno obučen je kao pingvin ili vrlo slično. I zapravo na kraju kad smo izašli sa tom predstavom gdje je Vojo, baš u onim trenucima koje smo mi njemu, ajmo tako reći, iskoreografirali, zaranžirali, znači postavili ga u tijelo, znači kad je nije imao nikakvog teksta, kad je samo izvodio stvari koje je mislio da li će uopće to djeca skužiti, da li će to njima šta značiti, je vidio kroz njihov smijeh, kroz njihovu reakciju, čak i neke uzvikle u publici, je shvatio zapravo da koliko to komunicira, koliko tijelo samo po sebi svaka i najmanja gesta zapravo puno govori. I kada radim sa studentima na akademiji, znači sve ove vježbe i sva ova osvješćivanja, znači oko tijela, kako učiniti da tijelo postane naš alat kada apsolutno vladamo sa njime i da ga mogu u svakom trenutku upotrijebiti baš ono što žele izvesti iz toga, ali s druge strane uvijek tražiti iznutra kao glumačku poziciju zašto to napraviti i koje je opravdanje i koji je razlog za to. Znači, to je meni u plesu s druge strane dovelo, znači, do opet jedne progresije koja možda toliko ne propituje takve stvari, ovisno od projekta do projekta. Užasno se trudi naravno naći pravi, ajmo tako reći, plesni neki pokret kroz koji bi se to izrazilo što želimo izraziti, ali se ponekad zaboravi stvarno ta pozicija ovoga samog izvođača u tom trenutku, zašto, njegova opravdanost i tako dalje. Ljubili me muza, hoću plesat, ne baš uvijek, ali možda. A kad plešem hoću biti, ne baš uvijek, ali možda. Suvremeni ples nudi puno veći spektar, puno veću širinu odnosa prema pokretu, prema mišljenju plesa, prema tijelu samom kao takvom i pruža jednu vrstu slobode, izbora što i kako se možeš time baviti. A na neki način, ako ste u tome, puno veći su nivoji ulaska i praga zapravo ulaska u to, znači puno više znanja, recimo ja koje sam imala i koje sam, ne znam, studirala umjetnost i sve to skupa, znači mene više toliko ne intrigiraju sad, idemo otplesati neku sekvencu pa sam super na stage-u i to je to. Isto tako znači bitno zašto radim ovaj ples, kako ga promišljam, šta mi znači sa svakim projektom, da li stojim na istom mjestu ili radim nešto novo, da li ulazim u nešto novo. Mislim, to je u principu, kao sve umjetnosti, ovo isto je jedna vrsta neiscrpnog dna koje stalno si ponavljamo, skoro neka i uvijek zapravo bazična pitanja što je pokret, što je ples, što je za mene ples.